Slobodan Subotić novi je trener Cibone, a s Vukovima je potpisao vjernost na 2 godine. Hoće li popularni Pixi izdržati toliko i kako će posložiti roster, još se uvijek ne zna. Uglavnom, spreman je na rad, promociju mladih igrača i kaže pun je poleta da vrati ovaj klub tamo gdje mu je i mjesto. Svi dobro znamo da CD Vita je tu priprikoslovena zadnjih 4 godine u Hrvatskoj, ali i da Cibona nije zaostala, pogotovo to pokazala ove godine u finalu. U finalu Hrvatskog prvenstva. Ja dobro znam gdje dolazim i dobro znam šta se od mene očekuje. Iza njega je bogata igračka i trenerska karijera, a vodio je neke od najvećih grčkih klubova poput Pauka, Panathinaikosa, Olimpijakosa. 60-godišnji strateg zna da je Cibona veliko ime u evropskoj košarci i neće se zadovoljiti prosjekom. Gledao sam Cibonu 2 puta, 1 put uživo i 2 puta u ovom finalu. Vidio sam neke mlade igrače koji mislim da bi se mogli napraviti nešto. Poznajem 2 igrača koji su sada u momčadi. Mislim sa 2, ako pogodimo sa 2, jednoga smo već uzeli stranca i možda kasnije još nekog, se može napraviti jedna vrlo dobra momčad. Kao trener stigao je do Kupa Korača 97. 2 naslova prvaka Grčke i 1 kupa, a proglašen je 2 puta trenerom godine u Grčkoj. Prije dolaska u Cibonu 3 puta je bio prvak u Libanonu, a po tornjem su poželjeli da se takav redoslijed preseli ovdje. Mi ne idemo sad sa budžetima u nekakve nebuloze. Mi imamo neke obaveze koje moramo rješavati, koje su tekuće i to je primarno. Ali sa ovakvim trenerskim imenom dobivamo i tu nekakvu sigurnost. U svakom slučaju, Evropa je zanimljiva. Ova liga ove godine po nekim prvim podacima bit će vrlo jaka. Ta Fibina liga, ali stvarno ja mislim da je taj ovaj kalendar taj koji je napravljen ne dozvoljava ti da riskiraš.